Samo jedna kašika i bit ćete prekriveni jagodama. Sipajte pod svaki grm. Ovo je najjače organsko gnojivo za jagode koje će vam ikada trebati. Jagode ćete brati na kante. Dragi baštovani, lajkujte ovaj video kako bi ga vidjeli i drugi kojima je potreban. A kako bi prvi vidjeli svaki novi video, pretplatite se na kanal i pritisnite zvonce. Potpuno je besplatno. Za uzgoj i prihranu jagoda potrebno nam je stajsko đubrivo. Recept za prirodnu prihranu jagoda sa stajskim đubrivom. Sastojci: 1 dio stajskog đubriva i 5 dijelova vode. Uputstvo: razredite stajsko đubrivo u vodi. Na primjer, možete koristiti omjer 1:5, što znači da za svaki dio stajskog đubriva dodajete 5 dijelova vode. Na primjer, ako koristite 1 šolju stajskog đubriva, dodajte 5 šolja vode. Dobro promiješajte smjesu kako biste osigurali ravnomjerno raspršivanje hranjivih sastojaka. Prihranu možete nanijeti na jagode zalijevanjem oko korijena biljaka. Pazite da ne stavite previše đubriva kako ne biste izazvali prekomjerno gnojenje. Preporučljivo je koristiti prihranu u večernjim ili ranim jutarnjim satima kako bi se izbjegle opekline na listovima zbog sunčeve svjetlosti. Ponovite postupak prihrane svaka 2 do 4 tjedna tokom vegetacijske sezone jagoda ili prema potrebi. Ovaj recept pruža jagodama hranjive sastojke iz stajskog đubriva, pomažući im da rastu zdravo i daju obilne plodove. Dragi baštovani, ako vam je ovaj video bio od koristi, podijelite ga sa prijateljima na društvenim mrežama i pogledajte još videa na našem kanalu. Vidimo se tamo.